Hezalen je dolina u središnjem dijelu Norveške, južno od Trondheima. Ta dolina, duga 12 km, bila bi sasvim obično mjesto da nije obilježio sasvim neobični fenomen. U prosincu 1981. iznad doline pojavila su se tajanstvena svjetla. Nekad bi mirno stajala iznad doline, nekad bi je nadletila velikom brzinom, a nekad bi lagano mijenjala smjer pa onda zastala. Tajanstveni svjetleći objekti uhvaćeni su i na radaru, a brzina im je bila oko 8500 metara u sekundi. Dodatnu pomutnju izazvali su oblici svjetala koji su bili vrlo raznoliki, od oblika bora, lopte pa do oblika metka. Od 1983. kad je počelo znanstveno istraživanje pod nazivom Projekt Hezdalen, taj se fenomen sustavno opire bilo kakvom cjelovitom objašnjenju. Znači da je još uvijek pravo vrijeme da se njime pozabavimo ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Stjepan Đurinek, autor je knjiga Krugovi nove budućnosti, Sibirska eksplozija, te kao autor knjiga Homo X i čovjek NLO i stručnjak za materijale, što nije nevažno za večerašnju priču, a Božidar Kemić, fizičar je sve već prepoznatim interesom za teme koje možemo nazvati egzotičnima. Dobro večer. Dobar večer. Evo, pričamo o nekakvim svjetlima iznad Hezdalena. Pa svjetla po prilici znamo što su, ali što je to Hezdalen? Gdje se nalazi zapravo i da ga malo smjestimo zemljopisno da bismo mogli bolje doživjeti opseg tog fenomena o kojem će biti riječi? Hezdalen je malo mjestašce, malo seoce u općini Holtalen, negdje otprilike 120 km južnije od manje više svima poznatog Trondheima. On je u središtu doline koja je tako negdje između 12-13 km promjera. Istočno i južno su poredane planine koje imaju malo specifičan sastav, a o kom će biti vjerojatno i malo rasprave kad ćemo govoriti o potencijalnim i izvorima fenomena koji se ovdje pojavljuje. To je mjesto koje je karakterizirano prije svega u Norveškoj, ali negdje do 90. godina, po rudarstvu. To su bili veliki rudnici, kopovi željezne rudače i bakrene rudače. I ono što je dalo tadašnjoj dolini i mjestu, naravno i stanovništvo, tada je bilo u dolini preko 2500-3000 stanovnika. Danas je to mjesto ugaslih rudnika, ugaslog mjesta, vrlo male prisutnosti, 200 do 250 stanovnika i ima sasvim drugačiju sliku nego je imao u vrijeme kada se tu takav rudarski održavala dugogodišnja tradicija rudarskog posla. Dobro, o kakvim je svjetlima riječ iznad Hezdalena? Da ih malo opišemo, svjetla zvuči dosta abstraktno. Radi se o svjetlima nekakvih osnovnih formi. Znači, osnovna nekakva forma je sfera, mogli bismo reći. Odnosno, ima više znači tipova. U tim prvim danima kad se počeo pojavljivati intenzivniji fenomen, negdje oko 84. pojavljivali su se sferni oblik, zatim oblik metka. I bila je česta i pojava nekako poput božićnog drvca, znači nekakve stožasta struktura, svjetlosna. E sad ima, znači ono što je bitno istaknuti je da 80% tih pojavljivanja su nekakvi grozdovi, znači nekakvih tih sfera, odnosno svjetlosnih lopti. Znači one se pojavljuju, prvo se pojavi, pretpostavljam, nekako kao nešto kao jezgra, oko koje se onda strukturiraju, znači kao da se gomilaju dodatne u nekakav grozd. I takvi slučajeva je 80%. Najveći broj tih pojava je bliže tlu. Znači 2/3 njih koje se pojavljuju su bliže tlu. Dok je ovaj preostatak oko 1/3 na većim visinama, znači u atmosferi. Ono što valje istaknuti, boje, znači koje boje se pojavljuju. Najčešće su to bijela, žuta, plava i ljubičasta. S time da taj spektar kad se analizira i kad se pogleda karakteristično, znači kolika je intenzitet tog zračenja po pojedinim tim valnim duljinama, to vrlo nalikuje na nekom spektru LED lampi. Znači imamo LED diode, LED lasere. Iako ono vrlo nespecifično, znači nije egzaktno poput recimo nekakvog spektra za plazmu, a nije egzaktno niti
kao što je baš kod tih led. Znači nešto vrlo egzotično. Uh-huh. Jel biste vi još nešto dodali u ovom opisu po pitanju osobina tih svjetala? Pa možda da bi malo bili slikovitiji. Kolega je govorio o jednom aspektu, jednoj podjeli svjetala. Mogu se račito kategorizirati ili klasificirati svjetla koje zaista pršte od različitih boja i oblika. Pa možda jedna druga kategorizacija zbog čisto slikovitije percepcije gledatelja bila bi ta da hezdalenska svjetla, nevezano od razdoblja u kojem se pojavljuje, a to je pojava koja već ima i 40 godišnje u svoju egzistenciju, se mogu svrstati kratko u bljeskovita svjetla poput krijesnica. To su mala, kratko trajuća svjetla do jedne minute. Zatim takozvane svjetlosne zmije. A svjetlosna zmija je ono što se pomiče u atmosferi. U osnovi je žute boje u žutoj svjetlosti. Povrh toga je crvena svjetlost i pokazuje pokretljivost kao zmija. Dakle, to je isto specifikum. Ja sam malo proširujem u pojmovnom određenju, ali u osnovi je rečeno bitna svjetla. I treće, možda i najznačajnije i najučestalije, to su kugličaste tvorevine, kugličasta svjetla. Svako je nešto čuo o kuglastim ili kugličastim munjama. Za sada možda da ih isključimo, iako ih naravno u današnjoj ukupnoj raspravi o tom fenomenu ne može se ni taj fenomen isključiti. Ali to su svjetla koja kugle koje polako padaju prema zemlji. One su u različitim bojama. Mogu biti boje plave, mogu biti bijele, mogu biti plavo-bijele, mogu biti crvene i traju sat i dva sata, traju jako dugo. Znači ogromna količina energije koja može izdržati jer radi se praktički, ono što je to bitno reći, o užarenom svjetlu, gorućem svjetlu. Dakle, to nije hladno svjetlo. Procijenjeno je, ako ćemo se za skupinom norveško-italijanskih znanstvenika povesti za njihovom procjenom, ta procjena govori o 5000 Kelvina. Znači, to je ogromni rezervoar veličine objekata do veličine kuće, a i više ima i jedna tvorevina svjetlosna iz 2007. koja je bila je preko 10-12 km dugačka. Znači, to su ogromne energije zarobljene, međutim, koje se ne razilaze. One imaju svoj plašt, tu ko se nešto više bavio sa fizikom, fuzijskom i slično, zna da se tu može sa određenim magnetskim sferama stvoriti ograničenje, takozvana magnetska košuljica. Mi ne znamo danas da li je to, ali definitivno znamo i vidi se optički da se ta silna energija, da je ona zarobljena i ona zadržava oblik. Ali da je pokretna, da pokazuje neka inteligentna svojstva, to je ono što bi otprilike... Ako se smije nadovezati, znači nekakve gornja granica nekakvih izračenih snaga je oko 20 kW. To se recimo može usporediti sa nekakvim slabijim centralama energetskim, znači ne nešto prejako. E sad isto je važno istaknuti da brzine te koje se javljaju kod tih premještanja kao tih svjetala su čak do negdje do 60.000 km na sat. Da. Znači, to je nekakva gornja granica. Dobro, 1981. su se svjetla počela intenzivno pojavljivati. Ona se nisu pojavljivala u ovih zadnjih 30 godina uvijek jednako intenzivno. Nekada je bilo češće, u zadnje vrijeme nešto je rijeđe, bilo je nekak svojih uspona i padova. Kada se počelo istraživati i uopće svjetla Hezdalena, koji profili ljudi, na koji način su počeli 80-ih istraživati hezdalenska svjetla? Dakle, to je počelo prvo sa tim nekakvim entuzijastima koji su proučavali te anomalne pojave koje obično se nazivaju neidentificirane zračne pojave, odnosno UFO. Znači, da. To su prvo bili nekakvi norveško-švedski, možemo reći, ufolozi. Točno. Koji su pokrenuli čitavu tu priču, znači istraživanja. Jedan od njih je recimo Gunnar Red, koji je bio vodeći, znači, u to vrijeme istraživač, i on je istaknuo da u to vrijeme kada je počeo taj fenomen intenzivno se pojavljivati, da je čak toliko pravilnost imao da se moglo sat podešavati precizno po tom fenomenu. Uh-huh. Recimo, imao intervale od po 2 sata točno, kao nekako pojavljivanja. Sad kad su ga pitali neki istraživači koji su to pratili medijski, što on misli o tome, da li može objasniti ili da li ima uopće približavanja objašnjenju fenomena. On je rekao da smo još vrlo daleko od objašnjenja i da po njegovom osobnom sudu, što je vidio, da je to nešto što očito ima nekakve elemente inteligentnog ponašanja,
I sigurno se ne može povezati sa nekakvim prozaičnim objašnjenjima tipa kuglaste munje, što su čak potvrdili ruski i američki istraživači, neki, znači renomirani. U to vrijeme, recimo 85. kada je to krenulo, posjetio je znači tu lokaciju i čitav taj projekt koji je tada krenuo i J. Allen Hynek, poznati američki astronom i ufolog koji je radio za američko zrakoplovstvo kao savjetnik. I još je nastavio se baviti nakon Blue Book projekta i Kondonovog izvještaja 69-70. On je rekao da je to savršeni ufološki laboratorij koji je u to vrijeme bio najopremljeniji u svijetu za praćenje takvih pojava. Kada pričamo o hezdelinskim svjetlima, naravno nameće se ovako jedno pitanje zbog čega neki helikopter se nije pokušao približiti tako velikom objektu koji se tako sporo satima spušta. Ali očigledno da ove sve istraživačke ove skupine nisu imali baš svu opremu na svijetu, makar s vremenom su imali sve bolju i bolju. Koja su bila do sad istraživanja kada bi ih ovako kronološki poslagali? Dakle, kada, tko je pokušao otkriti tajnu hezdelinskih svjetla u zadnjih 30 godina? Pa hezdelin je na koridoru, na zračnom koridoru između Osla i Trondheima. I tu za bilo kakav uzlet i bilo kakvo polijetanje letjelice koja bi bila ad hoc je vrlo problematična jer je dosta velika frekvencija prometa. Koliko ja o tom znam, to je možda sigurno od razloga. Naravno da projekt nije već od samih početaka imao sve što je trebao za istraživanje fenomena koji se i danas, nakon 30 godina istraživačkog rada na tom međunarodnog konferencija čak koja je na tu temu održana, 94. smatra najmisterioznijim svjetlosnim fenomenom diljem svijeta. Fenomenom, dakle, ne samo pojava koja je lako protumačena, nego fenomen. Znači, postoji puno pitanja, a puno manje odgovora što to jest, otkuda dolazi, i zašto dolazi i što se tu zbiva. Najkraće rečeno, startalo se sa onim čime se tada moglo startati. To znači, 84. godine je stvoreno nešto što živi do današnjeg dana, projekt Hezdalen. Projekt Hezdalen je zapravo neprofitna asocijacija znanstvenika. Kasnije su uključeni u istraživanja terenska i studenti, kasnije se uključuju i međunarodni suporti znanstvenički, koja je počela sustavno pratiti, bilježiti ovo prvo što kolega kaže od toga, od vremenske pojavnosti intervala između svjetlosnih pojava, pa onda kasnije se pojavljuje znači laser, radar, pojavljuje se svjetlosni analizatori da vidimo kakvi se tu pojavljuju spektri, na što ti spektri upućuju, od koje materije, koja materija sudjeluje praktički u tim spektrima, da li se može dovesti u vez sa hozdalenskim tlom. I tako je to krenulo. Dok nije napravljena znatno godina, skoro 10 godina iza toga automatska stanica, koja sama praktički potpuno automatski svaku takvu pojavu, naravno napravljen za to odgovarajući softverski alati, bilježi i spektralno, i video, i fotografski, bilježi sve što se u toj maloj Hezdalenskoj dolini događa. Treba reći da je bila i međunarodna konferencija 1994. na kojoj su sudjelovali japanski, ruski i američki znanstvenici. Da. Ova automatska stanica je zgrađena 1988. pod vodstvom Estwell sveučilišta. A vi ste htjeli reći? Da, htio sam istaknuti tu činjenicu da se znači T94. Sastalo oko 20 svjetskih znanstvenika iz čitavog svijeta, znači iz Japana, Amerike, Rusije, iz Europe. I oni su fenomen priznali kao realan, a ne nešto kao nešto fiktivno ili kao nekakvu iluziju optičku, što su neki pokušavali naturiti kao nekako objašnjenje. Pa ima zanimljiva slika iz 2002. godine, vaša omiljena, koja prikazuje... Ima jedna vrlo interesantna serija slika gdje su u jednom području blizu jednog jezera obližnjeg u Hezdalenu su snimali kroz dva tjedna, mislim. Snimali su znači samo tu jednu lokaciju. I onda su primijetili znači u tom području istom vrlo neobični niz fenomena. Bio je recimo jedan takav slučaj znači u ta dva tjedna da se pojavilo svjetlo i ono izbacilo, znači iz njega izletelo kao vrlo naglo novo svjetlo neko. I oni su mjerili i spektar i profil znači te svjetlosti. One
ličila na nekakvu profil svjetlosti plazme, uh-huh. ali nije. Znači, nije egzaktno znači, to plazma. Znači, to je vrlo nešto egzotično. Uh-huh. Dobro, stali smo dakle ovako. 83. godine bio taj projekt Hezdalen. Tako je. Ako ćemo još malo proširiti osnovu znači, uh-huh. istraživačkih poduhvata, onda naravno da treba svakako spomenuti takozvani EMBLA projekt. To je bila to je asocijacija norveško-talijanskih znanstvenika, gdje su Talijani sa Bolonjskog sveučilišta dali nekoliko tada večer afirmiranih, renomiranih astrofizičara i fizičara koji su nekoliko godina posvetili fenomenu, izučavanju fenomena sa opremom odgovarajućom koja je bila nov kvalitativni skok u odnosu na standardiziranu i standardnu tradicionalnu opremu koju su tada imali u projektu. I iza toga se pojavljuje projekt HERA. To je također jedan projekt istraživački znanstveni talijanskih i norveških znanstvenika gdje je napravljen cijeli jedan kontejner, jedna cijela kućica sa mjernom istraživačkom opremom u Italiji, ono što bi rekli upravo za automatsko snimanje, analiziranje i dobivanje ogromne, uvijek je problem dobivanje kvalitetnih podataka. Da bi mogli nešto obraditi, da bi mogli nešto o fenomenu reći o bilo kojem segmentu, vi morate imati veliko kolektiranje podataka koji vas onda nekud vode. Jel? Dakle, to je onda bio taj program HERA. I zadnje, što koliko je meni poznato, je bila jedna asocijacija norveško-američkih znanstvenika 2007. Mm-hmm. gdje je zaključni stav tog, to je važno ovdje izreći, zaključni stav te asocijacije bio je Amerikanci došli nakon toga što su mnogi drugi proučavali fenomen, imali su već naravno puno skupljenih znanja, međutim završna redakcija i izvješće radi se o fenomenu koji mi ne možemo objasniti. Je bilo znači vezano 2007. E sad, to je ono sa čim baratamo podacima unutar tih istraživačkih skupina i tih istraživačkih asocijacija. Kad smo već kod 2007. iz te godine dolazi snimka koja je, koliko sam uspio shvatiti, vama jedna od dramatičnijih. Pa, kako je to? To je ono što profesor sa Esfoldskog univerziteta, Esfoldskog sveučilišta Bjorn Hauge drži za njega najvažnijom, a meni je i najimpresivnija. On kao čovjek koji je dobar dio svog života posvetio, kao i nekoliko njegovih kolega sa tog istog sveučilišta i neki sa sveučilišta Oslo. Radi se o slici koja dokumentira iznad Hezdalenske doline pojavu jedne, ja bi joj slobodno nazvao, svjetlosne šetnice. Radi se o fenomenu kugli i međusobnog povezivanja kugli u kugličastih sferoidnih znači svjetala, gdje iznad Hezdalenske doline, kao što postoji, zamislimo si, potencijalna šetnica na tlu, tako se ta svjetlosna šetnica dugačka 12 km diže u nebo. Ona je bila impresivna i za gledatelje koji jednostavno nisu mogli shvatiti da se nešto takvog može uprizoriti na Hezdalenskom nebu. To više nije bila krijesnica, nije bilo bljeskovito svjetlo, nije bila točkasta svjetlosna formacija, to je bila cijela jedna svjetlosna šetnica dignuta na nebo iznad Hezdalenske doline. I to je zacijelo kao formacija. Dakle, moje danas mišljenje je da trebamo te svjetlosne pojave koje tvore fenomen, to su formacije, to više nisu slučajna svjetla ili svjetla koja nemaju nikakvu logiku, nemaju nikakvu pojavnost, nego se slučajno prizoruju. To je jedna cijela formacija sastavljena od geometrije, to je ozbiljna geometrija. E, naravno, si možemo postaviti puno pitanja, naravno, na mnoge nemamo odgovor. Dobro, nakon priloga ćemo se vratiti svim mogućim znanstvenim objašnjenjima. U međuvremenu je do Hezdalenska svjetla istražuju se 30 desetljeća, pa evo informacija iz prve ruke od norveških istraživača. Početkom 1980-ih mnogi mještani bili su očevici neobičnih svjetala u norveškoj dolini Hezdalen. Zbog čestih viđenja te zračne anomalije na posljetku su nazvane fenomenom u Hezdalenu. Uvidom u povijesne dokumente istraživači su saznali da je taj fenomen prijavljivan i ranije. There is documentation from a priest
who wrote in his diary in 1805, also during the Second World War, it was sightings. And then we ended up in the 70s and beginning of the 80s when we had this big eruption that was scientifically investigated. There was a lot of sightings from November 1981. And at the most, we got 20 reports a week. The high activity went down in November or autumn 1984. Many people went up there to see it for themselves, and many was a success. They did see it. Magistar elektrotehnike Erling Strand sa sveučilišta Ostfold voditelj je projekta Hesdalen, čiji je cilj da se znanstveno istraže te neobične pojave. U toj nakani pridružio mu se i njegov kolega, magistar elektrotehnike Björn Gietel Haug. Istraživačke ekspedicije pokrenute su 1984. godine. Znanstvenici i studenti snimali su svjetla u dolini s mnogim mjernim uređajima. Prikupljeni podaci na posljedku su promijenili stajališta medija koji su u početku uglavnom ismijavali očevice. Karakteristike fenomena definirane su s nekoliko kategorija. Very short, quick flash, blue light, that just one tenth of a second, that just flashes up on the sky and vanishes again. Another type is yellow or white balls of light. Sometimes round, sometimes a little bit different shapes. It can be very big on two occasions. On one occasion we measured 3 meters in diameter. On another we had 10 meters. And also some have claimed up to 20 meters. So it's big and it can be strong. It can move slowly around in the valley, in the mountainside, in the smaller places around in the valley. And it has been also seen that it illuminates the ground beneath it. Te kugle s jakim intenzitetom žutog svjetla ponekad su vidljive i duže od jednog sata. U određenim situacijama stoje nepomično na nebu, nakon čega se kreću do druge pozicije, gdje onda opet nepomično stoje. Treća kategorija viđenja odnosi se na svjetla koja se istodobno pojavljuju. It seems to be connected to something, but because when they move, all the lights move together. Then we have small lights that are dancing all around in the sky. These four different phenomena, we don't know if they have the same origin. Well, all these kind of lights is in the seen when it's dark outside. We have very few reports when it's daylight. On one occasion, we measured a speed of 30,000 kilometers an hour. That was the highest speed. We used a radar to track it, and by that we could measure the speed. When we do the Earth magnetic field, if we have instruments who can measure that, it seems that the phenomena are more likely to show up when there are high magnetic activity. On one occasion it was very close. There was some red light moving around our feet. That was a small thing. Godina je 1984. Tijekom istraživačke ekspedicije istraživači su usmjerili crveni laserski snop prema anomalijskim treptavim svjetlima. Tada je došlo do neobične reakcije. Frekvencija treptanja anomalijskih svjetala dvostruko se povećala. We took the laser down again, away from it. Didn't point on to this flashing light. And then it became regular flashing again. Put the laser up again, and it become double flashing. We did this testing totally 9 times, up onto it, and down onto it, and down, totally 9 times. And this double flashing happened 8 of those 9 times. So that was also, it seems to be
response or connection with the laser beam and the flashing light. U kolovozu 1998. postavljena je prva mjerna postaja za automatsko snimanje doline. My student got the task to make some program for the computers who can do some analyzing. And sometimes this has been working and also captured some phenomena on video and also pictures. Tijekom ekspedicije iz rujna 2007. istraživači su uspjeli snimiti fenomen video kamerom i fotoaparatom. Jag har det här! Och dave! Tada je nastala najpoznatija fotografija fenomena s ekspozicijom dugom 30 sekundi. Almost 60 students and scientists. Suddenly a big white light turned up in the sky right in front of us. So intense, so huge, and it was moving very quickly around in the sky. And very intense episode kept on for nearly over an hour. Very famous picture was taken then. This was an optical spectrum picture. We haven't found any emission lines or absorption lines in these lights. It seems to be a continuous spectrum. That could indicate it could be some solid object or something which is not only air. If it has been only a gas which illuminated, you should expect some emission lines, but it is continuous, and that's something strange. Björn smatra da je tada možda ipak došlo do greške u čipu fotoaparata zbog jakog intenziteta svjetla. Zato ističe i drugu mogućnost koja upućuje na prisutnost plazme. The very mysterious thing was that the light had vanished, but the radar saw it for almost 2 hours more after it had been shot off. And this correlates with recordings done by astrophysical stations when meteorites enters into the ionosphere and burns through. These atmospheric radars can see the remnants of the plasma in the atmosphere and the ionosphere for a long time afterwards. Znanstvenici diljem svijeta pokazuju interes prema fenomenima u Hezdalenu. Znanstvenici iz središta za radioastronomiju nedaleko od Bolonje i stručnjaci Francuske svemirske agencije sudjeluju u toj međunarodnoj suradnji. I think when more scientists is involved in finding the solution, you maybe get the solution more fast. We are very interested in getting answers from plasma physicists, from lightning physicists and astrophysicists about this question. But we are investigating for and fingerprint into the electromagnetic spectrum. We know there is some kind of energy involved illuminating the ground, etc. So where does this energy come from? What is it? That's a big question. We are chasing a very powerful energy source that is hiding somewhere out there. Posvetit ćemo se malo zbirci svih tih do sada ponuđenih teorija, ali prvo, za što se pokazalo da hezdalenska svjetla sigurno nisu? Naravno, prvo čega se ide pokušati objasniti nekakvim vanjskim uzrocima ili poznatim mehanizmima. Znači, išlo se onda i ciljano mjeriti, znači što bi moglo biti sumnjivo u smislu mogućeg objašnjenja. Mjerili su magnetsko polje Zemlje, znači u tom području, i prema svim tim magnetometrijama, znači mjerenjima magnetizma, pokazalo se da je savršeno mirno bilo magnetski, znači kad se pojavljivala pojava nije bilo nekakvih anomalija magnetskih. Zatim su mjerili tektoniku, znači seizmografima, da li se giba zemljina kora, neki mikro, možda mikropotres ili nešto. Jer pošto dolina ima dosta bakra i kvarca,
sumnjalo se da se možda javlja piezoelektricitet, to je znači oslobađanje elektriciteta zbog pritisaka u kristalu i odgovarajućih polja. Međutim, nisu zabilježeni nikakvi mikropotresi, znači u vrijeme pojave svjetala nije bilo tektonike. Zatim su sumnjali na astrofizičke uzroke. Recimo, mjerili su, gledali su korelaciju sa sunčevom aktivnošću. Kad sunce pojačano izbacuje plazmu i energiju, da li možda to utječe na pojavu? Tu je bilo nekih kao naznaka, ali kroz duže praćenje i sistematičnije opet se nije moglo definitivno tvrditi da je to uzrok. Znači, otpala su ta nekakva, rekli bismo, prirodna objašnjenja. Onda se išlo na pokušaj objašnjavanja preko nekih egzotičnih mehanizama fizike plazme, recimo fizikom sličnom kuglastoj munji, na koji način se ona stvara i na koji način se, recimo, jedan od takvih mehanizama ponuđenih, koje je Teodorani, talijanski istraživač, ponudio, je da se radi o nekoj vrsti termičkih, znači plazmenih efekata, gdje se bez nekakvih izboja elektromagnetskih, značajnih električnih, gdje se uspijeva kao iz tla, znači silici, izdvajati i znači u tom nekakvom gomilanju, u smislu nekakve plazme, stvarati nekakve strukture, vrlo slične plazmi. Međutim, to je prilično nategnuto jer takvim nekakvim stvarima nisu uspjeli objasniti sam oblik, znači pojave, tu nekakvu i pravilnost i nekakve te vrlo egzotične ponašanje, znači te nagle nekakve pomake. Znači, to je sve od ovih nekakvih standardnih objašnjenja, sva su zakazala u definitivnom objašnjavanju. Dobro, ovo je bio lakši dio posla, što nije. Što jest? Dobro, nećemo ići tako daleko da ćemo reći što jest, ali koja su bila moguća, znači, objašnjenja koja su ponuđena, pa makar neka od njih u sebi sadržavala možda i neke koncepte koje nisu možda danas toliko dio šireg znanja, ali u svakom slučaju ipak se pozabavimo njima jer mogu također dati zanimljive informacije o nekim područjima o kojima ništa u stvari ne znamo. Pa nakon tako dugog i mogu se reći intenzivnog istraživačko-znanstvenog rada, i u redu je nešto ponuditi. Naravno, mi danas ne možemo govoriti, a to je i stav praktički svih istraživača i znanstvenika, o nekoj opće prihvaćenoj teoriji fenomena. Ali možemo govoriti o radnim hipotezama. Radna hipoteza nikog ne smeta u tom smislu da kaže ne valja to je. Ja sam postavio radnu hipotezu, dajem takve i takve argumente, dajem to, pa recimo da krenemo od par takvih radnih hipoteza, ili bolje rečeno skupina radnih hipoteza, jer za svaki detalj u radnoj hipotezi nemamo u jednoj takvoj emisiji vremena. Prvo što se nametnulo kao radna hipoteza, to je rana faza projekta Hesdalen, to je da mora biti objašnjeno kako dolazi do takve užarene svjetlosti. Dakle, mora biti nekakva energija, nešto se mora tu pojaviti. Najpopularnije rečeno, mora nešto goriti, mora se nešto užariti. Otkud dolazi ta energija? Nema priključaka, nema ničega, to je na nebu i sve isključeno, a pojavljuje se ogromna energija. I početna radna hipoteza bila je: stvaraju se oblaci prašine, budući da se ovdje radi o rudarskom naselju, rudarskoj dolini gdje očito ima dosta prašine, stvaraju se oblaci prašine i ti oblaci prašine se dižu u atmosferu. E onda je bilo sad, naravno, odmah sljedeće pitanje, sve je to dobro, ali treba upaliti tu prašinu. Ona treba trajati određeno vrijeme, to pogotovo ta varijabla, te trajanje je posebno, da tako kažem, pomalo čak i misteriozna i znanost i u popularnom viđenju, jer to dugo gori, dugo traje, znači mora biti velik izvor energije. I onda rečeno, onda se došlo do ovakvog zaključka koji se percipiralo, znači, sa prvim spektrima, sa, dakle, određenim faznim etapnim istraživanjima. Kaže, tu se pojavljuje skandij. Skandij, dakle, skandij je jedan prelazni metal sa atomskim brojem 21 u periodičkom sustavu. Rijedak i potječe upravo iz Skandinavije. Ivens mu samo kaže skandij. Kaže, a zašto skandij? Tek kasnije je zapravo priča do kraja posložena. Skandij ima jedno dobro svojstvo u smislu esdalenskog fenomena, esdalenskih svjetla, da u kontaktu sa kiselinama koje se u tragovima pojavljaju u atmosferi, vrlo žestoko reagira i on tada može biti onaj, znači, točka, odnosno put upaljenja
te prašinastih oblaka. Znači, početni model je bio, to je prašina. Ona se i kasnije proteže, ta prašinasta struktura je u znanstvenom objašnjenju ide i kasnije, ali ovo je bilo prvo. Znači, to paljenje sa skandijem koji je vrlo interesantan danas i svim velikim i svemirskim silama, jer aluminijsko-skandijska slitina je jedna od najboljih slitina za suvremene borbene avione, a u budućnosti i za letjelice, svemirske letjelice. Ima ga vrlo malo i vrlo je skup. Razlog što ga avioindustrija šire ne primjenjuje isključivo skupoća, a dobro svojstvo mu je što na 1541 stupnja tek dostiže točku tališta. Ona je pogotovo interesantna za svemirske letjelice gdje su upravo ti toplinski fenomeni, toplinski problemi prisutni. Dakle, druga, da pređemo sad sa te prve hipoteze, znači oblaci prašine koje se pale sa skandijevim česticama uključenim, sa česticama skandija uključenim u tu prašinu. Druga je puno ozbiljnija i složenija fizikalno. Ide pre ono što je kolega načeo u ovom što ne bi moglo biti. Jel? Dakle, Talijanska u okviru programa EMBLA i programa HERA pokazalo se da se tu pojavljuje neminovno, to je potvrđeno i sa zadnjim zaključnim rezultatima o kojima govori sveučilište u Esfoldu i u Oslu, da se tu pojavljuje ionizacija plina. Dakle, da je Hesdalen na svoj način i njegova atmosfera iznad Hesdalena jedinstvena, dakle, tu se znači, plin dobi naboj. Znači, ono što bi rekli, dolazi do takvog procesa. E sad, naravno, postaje se pitanje kojeg procesa. Odgovor je bio, tu ima viška plina radona, radon se raspada u alfa čestice. Alfa čestice su upravo one koje ioniziraju plin, a ioniziraju i prašinu. Znači, tu se stvarno, stalno stvara jedna atmosfera ioniziranog atmosferskih plinova i prašine. Jel? E sad, veli, što sad dalje? E, veli, dalje je priča takva da pod nekim kritičnim uvjetima dolazi do toga da dolazi do samozapaljenja i stvaranja plazmoida. Dakle, druga se zato i ta radna hipoteza zove model prašinaste plazme, jer se opet pojavljuje tu prašina, kao što vidimo, koja se ionizira, ioniziraju se plinovi, a jedan proces razbijanja molekula zraka koje se tu pojavljuje, prije svega molekula dva najveća plina prisutna u atmosferi, to su dušik i kisik koji iz molekularnog stanja prelaze kroz jednu disocijativnu reakciju u atomarni oblik, oni su kao oni koji gore. Znači, gori kisik i dušik, a ovo drugo je znači ionizira, znači prašina i slično je uključena u taj ukupni proces sagorijevanja po takvim načinom. Kao na neki način katalizator i održanje te znači goruće svjetlosne vatre. Treća skupina u znanstvenim tim skupinama radnih hipoteza, dakle ovdje govorimo o plazmoidima, znači po ovoj drugoj što smo rekli da zaključimo, radi se o plazmoidima, znači o tijelima koja poprimaju uglavnom cilindrični oblik, mogu poprimati kugličasti oblik i sad tu se pojavljuje nešto što je interesantno reći, ako bi simulirali taj plazma model, znači prašinasti plazma model kao objašnjenje za hesdalenska svjetla, onda vrlo brzo nakon određenog broja iteracija i kad nije plazmoid kugličast, mi dobijemo mogućnost ili cilindričan pokazuje iteracije da on može prijeći u valjkasti oblik, cilindrički oblik, a još dalje iteracije dovode do jednog vrlo interesantnog i pomalo znakovitog odgovora, odnosno upućuju na jedan odgovor koji je malo iznenađujuć, da znači sa daljim iteracijama u kompjuterskoj simulaciji takvi uvjeti koji su iznad Hesdalena, znači kugličasti svjetla, najprije cilindrični pa kugličasti, pokazuju sklonost prelaženja ili samoorganizacije u dvostruki heliks. Znači upravo dvostruku zavojnicu koja je i temelj naše DNK, koja je naša DNK, naš temeljni biokemijski kod koji nosi život. E sad, da li je to slučaj, da li je to podudarnost, znači pojavljuje se formula života izražena kroz mehanizam, znanstveni mehanizam, dakle tu se sad govori naravno o velikom broju znanstvenika, u tom se objavljuju i radovi u određenim fizikalnim revijama i objavljeni dakle, i na engleskom govornom području, norveškom. I treća hipoteza je piezoelektricitet koji je kolega ovdje stavio u ovo što
se može, naravno, danas se ne može apsolutno reći nijedna, može reći da nije, može da je. Jedna grupa istraživača iz Japana, dakle japanski istraživači i znanstvenici su sudjelovali. Profesor Takaka i njegov tim je negdje tamo 98. 99. potvrdio sklonost stijena Hezdalena da proizvode piezoelektricitet. Jel, kao što je kolega rekao, to je upravo zbog tlačnih uvjeta i kristalne rešetke. Dakle, tu se dominantno pojavljuje silici koji onda stvara te, znači, slobodno lutajuće struje. Znači, oslobađaju se električni naboji iz tih stijenskog masiva i ti električni naboji se pojavljuju u atmosferi Hezdalena. I sad je naravno, postavlja to pitanje da li je onda taj piezoelektricitet temeljni uzrok pokretanja nečeg što mi danas smo kategorizirali u hezdalenski fenomen, da li znači plazmoidi ili model prašinaste plazme, da li znači prašina sa skandijem. Za ovaj zadnji piezoelektricitet može se reći da ima jednu lako otklonjivu, ja se slažem da ga se može otkloniti, mada se čini na prvi pogled gotovo priča kao srasla u fenomen. Međutim, u samim svjetlosnim formacijama Hezdalena pojavljuju se geometrijske strukture. Piezoelektricitet ni u jednom slučaju, ni u rubnim, nikakvim uvjetima ne može biti taj koji bi stvarao u središtu svjetlosne pojave geometrijske strukture. On je slobodan, on je stohastičan i kao što znamo tu se ne mogu. Tako da on vjerojatno u taj dio objašnjenja kao jedna od treća grupa radnih hipoteza može se ovako reći. Naravno, ne može se nijedna od ovih otkloniti bez male rezerve. Možda postoje elementi svake od njih u fenomenu kao takvom, znači ne mogu objasniti uzrok. Također, evo, spominjali ste nekoliko i tih časopisa Journal of Scientific Research, Physical Letters i drugi koji su negdje 6-7 znanstvenih radova tamo objavljeni upravo o svjetlima iz Hezdalena. Također su nekakve željezne mikrosfere navodno otkrivene. O čemu se radi i kakve su to mikrosfere, s čim imaju veze? To je vrlo interesantno kad su analizirali, znači negdje kad se počelo intenzivnije proučavati sam teritorij, znači i analizirati tlo i tu prašinu. Znači, uz ove elemente koje je spomenuo gospodin Đurinek, našli su neobično mikrosfere, znači preda veličine 20 mikrona, 20 mikrometara u promjeru, gotovo savršene. E sad, pitalo se otkud to tu. I sad, naravno, pokušava se postaviti neka razumna hipoteza i neki su to, recimo, uočili da ima vrlo veliku sličnost sa pojavom sličnih mikrokuglica, mikrosfera, kod piktograma usjevima, odnosno krugova u žitu. Tamo je isto uočeno da postoji, znači, niz u tlu, znači, tih takvih kuglica, doslovno, baš tog reda veličine. I pokušali su čak objasniti mehanizam kako je to dospjelo. I onda se uočilo kada, recimo, kod tih, znači, vezanog fenomena kruga o žitu, kad su se oni pojavljivali u vrijeme, recimo, meteorskih rojeva. A u meteoru znamo da postoji željezo, znači da je to glavna tvar. Pretpostavlja se da, onda se pretpostavljalo da je, znači, u tom prolazu, znači, te materije meteorske, da se ona nekako, naravno, raspala. E sad, da je ona bila uvučena nekakvim vrtložnim magnetskim poljima koja su vezana uz fenomen krugova. I bila je uvučena ono spiralno, vrtložno. Znači sad se u samom tom procesu uvlačenja ta tvar se zbog tog intenzivnog elektromagnetskog zračenja ona se disocirala, rastavila i formirala opet valjda te mikrokuglice. Znači to je jedan od mehanizama. E sad, da li nešto slično ovdje u igri? Dobro, što se tiče ovih nepoznatih frekvencija, recimo Europskoj geoznanstvenoj uniji su istraživači, jednog od njih smo vidjeli u prilogu Strand, otkrili su emisije nekakve koje imaju također neku svoju godišnju periodiku. Kakve veze oni imaju sa svjetlima iz Hezdalena, imaju li uopće i o kakvoj se periodici radi? To je interesantno da su se, znači, u tom istraživanju su izmjerili nekakvu karakterističnu frekvenciju, radiofrekvenciju od 3 MHz. Ona je varirala, znači ona se mijenjala od nekih 2,4, 2,6 do 3 MHz. I sad ona je, znači, imala neku svoju pravilnost tijekom godine i tijekom nekakvih manjih vremenskih intervala. Tijekom godine ona se intenzivirala, znači, od studenog do ožujka. Znači, ona je tu bila nekako aktivna i onda je počela u travnju slabiti, odnosno varirati. I nakon toga
u periodu od travnja do srpnja negdje. Ona je tijekom dana gotovo nestala, znači u nekom dnevnom periodu od 6 sati do 20 sati na večer. I što je interesantno, kad je znači sunce izlazilo u zoru, znači kad je ona slabila, spustila se na neki prag od 2,4 neka megaherca. I to se znači sustavno mjerilo s time da je interesantno da je tijekom dana bila varijacija u frekvenciji od 200 do nekih 300 kHz. Znači kao nekakav pomak što odgovara pomaku prema crvenom recimo ili plavom, odnosno doplernom pomaku u vidljivom dijelu spektra. Ovdje je nešto slično bilo u radiofrekventnoj i za to nemaju objašnjenja. Dobro, sad smo prvo poslušali sve glavne teorije. Pa sve ove rubne neke podatke koje imaju neke veze, niko ne zna da. Kakve frekvencije i slično. Kada bismo ponudili recimo nekako vaše razmišljanje s obzirom da evo Božidar spomenuo knjigu, spomenuo je krugove, piktograme u usjevima kojima ste se vi bavili u svojoj knjizi Krugovi nove budućnosti koje smo i predstavljali u emisiji. Imate li vi nakon svih ovih godina neku vlastitu ideju o uzrocima svjetla iz Hezalena? Jel biste se na nešto od ovog nadovezali, ili biste nešto od tog zaobišli, ili biste nadogradili? Da, kako da smo pozivom misiju dužni nešto o tom reći. Jel? I imamo niste dužni, neki stav ako želite. Da, ako želimo, da. U tom smislu, da kako ne prinudno. Gledajte, ako idemo pokušati napraviti jednu kratku sintezu i pokušati dati neko viđenje. Moje osobno viđenje, budući da sam o hezdalinskim svjetlima već prije 15. godina napisao neke prve retke i dakle poznajem fenomen određen broj godina i pratim taj fenomen. I najkraće ima mi puno elemenata koje mi govore sljedeće. Naravno da je već preko 20 ili 30 godina Hezdalen i Meka za ufološka objašnjenja i mi uopće ne odbacujemo mogućnost da je u tom području leži odgovor. No, definitivno na temelju posljednjeg izvještaja kojim baratam, a to je da se znanstvena javnost Norveške i oni to decidirano kažu, da smatraju nešto što nekoliko stvari koje su kao takve, da tako kažem, tu svete u smislu stava. Što je to? A to je da se fenomen mora pripisati ioniziranom plinu. Dakle, nedvojbeno je da se ne radi o nikakvom sagorijevanju nekakve krutine, nekakvih čudnih formi po čudnim uvjetima, nego da su oni suglasni da se radi o ioniziranom plinu. Dakle, da fenomen dolazi od ioniziranih plinova. Pod kojim uvjetima, kako, to je drugo pričanje. Druga stvar je da je u cijelu tu priču dominantno kao materijal sagorijevajući uključen kisik i dušik. I da je to taj gorući zrak koji onda stvara to svjetlo. Treći element, da bi onda dao jedan još sintetički odgovor na vaše pitanje, treći element je da u svemu tome se pojavljuju tragovi u spektralnoj analizi, znači svjetlosnih pojava, svjetlosnog fenomena, pojavljuje se čak i Titan. Sad je to čitava zbrka. Kolega Kemić govori o željeznim feritnim malim granulama, jezgricama, govorimo o siliciju, govorimo o kvarcu. Sad se pojavljuje u spektru, znači govorimo gore, ne dolje, i Titan. Jel? E, taj Titan se danas drži, dakle, u tim zadnjim znanstvenim materijalima koji su izvještaj istraživačkih skupina. Isto interesantno, na prvi pogled se čini neobično, međutim, logičan je odgovor. Titan je jedini koji može sagorijevati u atmosferi dušika. I u toj atmosferi dušika, dakle, ono kad najslikovitije da to predočimo gledateljima, vatromet. Jel? Da nema Titana, ne bi bilo ni vatrometa, tako žestokog i tako dugačkog. I on se može dovesti u vezu, što je jako teško odgovoriti o pitanje, na duljinu trajanja pojedine svjetlosne pojave. Znači, Titan polako sagorijeva i mogao bi se dovesti u takvoj atmosferi dušikovoj, dovesti u vezu trajanja svjetlosne pojave. I sad ako želite sve to povezati, sad je trenutak. I ako sve to povežem, vrlo kratko. Da, vrlo kratko. Kako sam se bavio, znači, i sa piktogramima, dakle, formacijama, usjevima, vidim veliku sličnost nekog, što bi danas rekli, inteligentnog sustava na zemaljskoj razini. Dakle, kao što tamo govorimo, i što smo pokazali u knjizi, da djeluje neka inteligentna ruka, vidljiva, nevidljiva, o tome je teško raspravljati, ali sve upućuje i kod ovog fenomena, dakle fenomena svjetlosti i formacija u Hezdalena,
u Hezdalenu, da određene pojavnosti pokazuju inteligentna svojstva. Nismo rekli da su dokazane inteligentne strukture, mehanizme, ali pokazuju inteligentna svojstva. Ako pokazuju inteligentna svojstva, ta svojstva moraju od neku doći. Kako je na površini Hezdalenskih planina nađeno čak određene omekšane zemlje i formacije kao blagi odašiljači preko zemlje gdje da se lakše oslobađaju plinovi i neke druge stvari, isto danas neobjašnjivi i Norvežani nemaju prava objašnjenja, zato nađeno na par mjesta. Dakle, kao da zemlja želi ostvariti komunikaciju. Zaključno, bez da dalje elaboriram jer bi stvar bila prevelika, možemo držati Hezdalenski fenomen u jednom našem popularno znanstvenom viđenju kao medijski komunikacijski kanal prema isto inteligentnoj formi koja se kroz kompjuterske iteracije uprizoruje na displeju računala, znači koja ide prema DNK. Znači, zemlja želi uspostaviti neki kontakt. Kako, na koji način, ko tu sve sudjeluje i pod kojim uvjetima, o tome će vjerojatno vrijeme reći svoje. Optimistično je da nas barem netko smatra inteligentnima. U svakom slučaju, hvala Božidaru, hvala Stjepanu. Bila ovo priča o svjetlima iz Hezdalena. Jesu li hezdalenska svjetla tek komarić na dugom popisu još nerazračenih prirodnih fenomena bez većeg značenja ili pak naznaka nekih novih izvora energije, kao što recimo znanstvenik Kurčatov iz Moskve sa Instituta za nuklearnu energetiku i rekao, iz tih svjetala treba učiti puno energije na malo mjesta. Ili su pak doista pokušaj neke neobične komunikacije. Ili pak tek podsjetnik u kako neobičnom svijetu zapravo živimo. Što god da bilo, živit ćemo i dalje u njemu. Laku noć!